Ako se osjećaš usplahiren, bez energije i sa lošim raspoloženjem, vjerovatno praviš jednu od najčešćih grešaka u svom svakodnevnom životu. Na kraju ću ti pokazati kako možeš promijeniti svoj život koristeći samo 5 jednostavnih navika. Ja sam tvoj vodič na putu ka razvoju snažnog uma i ličnog rasta. Većina ljudi danas živi pod velikim pritiskom i stresom, a to kao rezultat dovodi do lošeg zdravlja, slabog raspoloženja i nemogućnosti da se postignu ciljevi. Međutim, postoji jedan jednostavan način da se to promijeni, a to je kroz uvođenje određenih navika u naš svakodnevni život. Prva navika koja je neophodna za postizanje mira i sreće je jutarnja meditacija. Ona nam omogućava da se zaustavimo na trenutak, ispraznimo um i fokusiramo se na dan koji dolazi. Možete početi sa samo 5 minuta meditacije svaki dan i povećavati vreme kako postupno postanete bolji u tome. Druga navika je redovno vežbanje. Fizička aktivnost nije samo dobro za naše tijelo, već i za naš um. Ona nam pomaže da se osjećamo bolje, da imamo više energije i da se lakše koncentrišemo. Možete izabrati bilo koji oblik vežbanja koji vam odgovara, od hodanja do teških treninga u teretani. Treća navika je učenje izuzetnih vještina. Čitanje knjiga, učenje novih jezika ili bilo čega drugog što vas zanima može vam pomoći da se osjećate bolje i da se razvijate kao osoba. Ono što je važno je da izaberete nešto što vam je zaista zanimljivo i što vas čini sretnim. Četvrta navika je pomoć drugima. Kada pomažemo drugima, osjećamo se bolje i naš mentalni stav postaje pozitivniji. Možete volontirati, pomoći prijateljima ili članovima porodice ili učiniti nešto dobro za nepoznate. Važno je da shvatite da pomoć drugima nije samo dobro za njih, već i za vas same. Peta i posljednja navika je zahvalnost. Svaki dan, prije spavanja, pišite 3 stvari za koje ste zahvalni. To može biti nešto što vam se dogodilo tog dana, nešto što imate ili nešto što osjećate. Ova navika vam pomaže da promijenite svoj fokus sa onoga što nemate na ono što imate i da postanete sretniji. Kada uvezete ove navike u svoj svakodnevni život, osjećat će se kao da ste promijenili sve. Bit ćete mirniji, sretniji i bolje pripremljeni za sve izazove koje vam dolaze na put. Na kraju ću ti pokazati kako možeš promijeniti svoj život koristeći samo 5 jednostavnih navika, a sad sam to i uradio. Ako želiš da radiš na sebi i razvijaš mentalnu snagu, zapratite Snaga uma i uključite zvonče. Stegnut biceps zvono.